Ibn Abbas radijallahu anhuma u tom pogledu kaže trojici se ne mogu odužiti. Prvom ne mogu se odužiti čovjeku koji im je počeo sa selamom. Kada se susrećemo na ulici, kaže prvi mi je nazvao selam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A assalamu alaikum nije samo obični pozdrav. Assalamu alaikum je siguran si od mene. Assalamu alaikum, dovim za tebe. Assalamu alaikum, neka je na tebe mir, spas. Assalamu alaikum, ja sam s tobom, tvoj brat musliman. I još mnogo toga. Tako da Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže čovjek koji mi počne sa selamom, koji kada me sretne to mi kaže, ja mu ne mogu se odužiti. Drugi kaže čovjek kojim se ne mogu odužiti je čovjek koji mi je napravio mjesto u sjelu. Sjelo, tu gužva, već su svi sjeli u nekakvu halku, nema plaho mjesta, dolazi brat musliman, ti se malo odmakneš, imaš osjećaja za okolinu. Musliman kao ličnost treba da ima osjećaj. Znači musliman je oštrumna, pametna ličnost koja osjeća oko sebe. Znači koja zna, ima taj 6. ili 7. sluh osjećaja za druge. Da kada dođe neko u sjelo, da imaš osjećaj za njega, vidiš da je tijesno, brate, dođi kod mene sjedi. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, ne mogu se tom čovjeku odužiti za to dobro koje mi učini, koje mi napravi mi mjesto u sjelu. Treće, ne mogu se odužiti čovjeku koji upraši svoje noge kako bi došao iz daleka da me poselami i da sjede sa mnom. I to je ona današnja naša kahva ili naše sjelo. Kada ti se najavi brat i kaže ima li bujruma, mogu da ti dođe. Cijeni to. Jer taj brat musliman želi da odvoji svojih pola sata, 5 minuta, 10 koliko već ili manje ili više, da sjede s tobom jer vidi u tebi hajr, vidi u tebi dobro, želi da se druži s tobom. I cijeni njegov dolazak tebi i nemoj ga nikad odbijati. Ibn Abbas kaže ne mogu se tom čovjeku odužiti. A kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma za četvrtog čovjeka. Kaže, a četvrti čovjek ne da mu se kaže ja ne mogu odužiti, nego samo Allah subhanahu wa ta'ala je taj kadar koji se može odužiti onome koji sjedi u svojoj kući i razmišlja, ima problem, ima potrebu. I razmišlja ko bi mu mogao pomoći. I kaže, prvi mu ja na upadne. Takvom samo se Allah subhanahu wa ta'ala kaže, može u ime mene odužiti. Jer zbog čega? Ako ti, brate, i ja, prvi na padnemo onome koji ima potrebu, znaju za Allahu pomoć da je to radosna vijest još na ovome svijetu, da si ti dobar čovjek. Da si ti plemenit čovjek od kojeg ljudi traže svoje pomoći.